sada ponovno zastupnica Šuica. Izvolite. Ovaj prijedlog direktive sam također snažno podržala danas glasovanjem. Inače, predvodim jednu kampanju u mojoj domovini Hrvatskoj pod nazivom Kako se oduprijeti raku ili Fight and Win. Cijeli niz konferencija diljem Hrvatske sam organizirala zajedno s ljudima koji se bave ovom pošasti, jer nažalost karcinom, odnosno rak, je postao epidemija ili čak mogu reći pandemija. I jako je važno da Europski parlament i mi kao zakonodavci vodimo o tome računa, naročito o karcinogenim tvarima na poslu. Posebno bih ovdje izložila problem zdravstvenih radnika koji pomažući drugima, dakle liječnici i medicinsko osoblje, koji pomažući drugima u liječenju protiv karcinoma, sami su izloženi karcinogenima i o tome ova direktiva također vodi računa. Nadam se da ćemo smanjiti ove grozne statistike koje imamo od strane Europske komisije, da svakog dana umre od 7 do 12 ljudi od posljedica karcinogena na poslu. I stoga nadam se da će ova direktiva na koncu ugledati svjetlo dana i da će također podržati sve institucije. Hvala. Grazie mille, collega. Procediamo con la relazione. Hvala lijepo. A sada idemo na sljedeće izvješće Renate Zomre, transparentnost i održivost procjene rizika Europske unije u prehrambenom lancu. Gospodin Sane. Hvala predsjedatelju. Ja sam glasovao za ovo izvješće. U potpunosti se slažem sa činjenicom da bismo trebali imati pravo da pravovremeno saznamo rezultate procjene rizika europskih agencija. Kada je riječ o glifozatu, ljudi više u to ne vjeruju. I to je zapravo jako dobar primjer koji pokazuje o kakvom se fenomenu radi u Europi. Dakle, moramo imati više povjerenja u rezultate procjene rizika. To je jako dobra ideja koja dolazi od komisije i mi se u potpunosti slažemo s ovim prijedlogom. Procjena rizika mogla bi postati transparentnija, a studije bi trebale biti pouzdanije, mogle bi biti pouzdanije i točnije. Očito je da nam je potrebno za to i više sredstava, više resursa, ali u svakom slučaju ne bismo na ovim stvarima trebali štedjeti. Hvala lijepo. A sada riječ ima gospođa Šojdrova na minutu. Hvala lijepo. Poštovani kolege, nisam mogla glasovati za konačno izvješće, unatoč činjenici da mi je drago što su europske institucije odgovorile na alarmantnu situaciju u prehrambenom lancu. Mi moramo učiniti sve što je u našoj moći da uspostavimo ponovno povjerenje naših sugrađana u naš sustav. Smatram da je rad izvjestiteljice gospođe Zomer sjajan. Ona je učinila sve što je mogla da bi poboljšala transparentnost, odnosno da se poboljša transparentnost u prehrambenom lancu, te da se poboljša prehrambena sigurnost. Ali nije mogla ići protiv prava intelektualnog vlasništva industrije. Mi smo željeli poboljšati i neke druge aspekte. Naime, prava intelektualnog vlasništva, ako ih ne poštujemo, to bi moglo dovesti do preuzimanja tih prava i iskorištavanja tih prava od strane trećih strana. Hvala lijepo. Kolegica, a sada riječ ima Igor Šoltes. Hvala lijepo. Napokon je u ovom slučaju Europska komisija saslušala glas europskih građana koji traže više transparentnosti kada je riječ o prehrani. I napokon komisija je pripremila dokument kojim zahtjeva tu transparentnost i kojim zahtjeva pristup dokumentima koji omogućavaju procjenu rizika svih tih tvari koje nalazimo u našoj hrani i koje bi mogli naštetiti našem zdravlju. U ovom trenutku svi ti podaci
u različitim laboratorijima ostaju netransparentni, odnosno javnost nema pristup tim dokumentima niti tim informacijama. I upravo zato Europski parlament je vrlo pozitivno primio prijedlog komisije. Pravo na informacije, veća transparentnost, sve to nešto što pozdravljamo. No, ipak ostaje tu jedan mali komadić tajne, dakle veo koji prekriva tajnu i taj veo se također treba otkriti. Hvala lijepo, a sada riječ ima kolega Polčak na minutu. Predsjedo, za udjeljenje slova, ja sam tuto spravu potpožil. Hvala. Predsjedatelju, ja sam glasovao za ovo izvješće i doista sam uvjeren da je sigurnost hrane ključna i da je ključna za svakog od nas. Dakle, to je pitanje koje je važno za sve nas i za sve naše građane. Isto tako smatram da bi istraživanja trebala biti podrobnija, detaljnija, preciznija te transparentnija, otvorena svim evropskim građanima. Uvijek ovdje i vrlo često razgovaramo o transparentnosti i ja sam uvjeren da u ovom konkretnom slučaju transparentnost je doista od ključne važnosti. Iako je važno da se informacije stave na raspolaganje, bez obzira je li to tijekom provođenja istraživanja ili na kraju istraživanja, odnosno procjene, ja nisam pronašao niti jedan razlog zašto ne bismo informacije stavili na raspolaganje odmah. A kada je riječ o pravima intelektualnog vlasništva, ja mislim da je u javnom interesu da ako netko posjeduje informaciju koja bi mogla pomoći i poboljšati ljudsko zdravlje, onda je dužnost te osobe da tu informaciju stavi na raspolaganje ako ima u posjedu. Hvala lijepo. Sada riječ ima. Odnosno, krećemo na sljedeće izvješće, a to je izvješće Sander o CEDEFOP-u, Evropskom centru za razvoj strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, gospođa Jazlovecka. Hvala lijepo, predsjedatelju. Ja sam glasovala za pregovore vezano za načela prema kojima rade različite decentralizirane agencije. Ja mislim da bismo se trebali pozabaviti tim načelima. Ja se nadam da će nam CEDEFOP pomoći u specijalističkoj analizi kada je riječ o razmjeni kapaciteta u Europi. Budućnost decentraliziranih agencija vrlo pomno će se promatrati i nadzirati kako bismo osigurali da oni rade učinkovitost. Kada je riječ o zapošljavanju, tržištu rada, pravu radnika, postoje ponekad problemi. Vrlo često se odluke donose na temelju percepcije, a ne podrobne analize i točnih informacija. Mislim da se novac koji se troši na ovakva istraživanja, mislim da je to dobro potrošen novac. Naše stručnjake je izabrao Europski parlament i oni bi naravno mogli napraviti koristan posao za nas. Europski parlament će dati potporu daljnjem radu decentraliziranih agencija kada je riječ o tržištu rada. I naravno mora postojati komplementarnost između agencija. I to sve sa ciljem da se ispravno i dobro troši evropski novac. Hvala lijepo, kolegice Jazlovecka. A sljedeće izvješće je izvješće o Eurofundu, izvješće Enrique Calvez-Chambon. Gospođa Šojdrova, izvolite. Hvala, predsjedatelju. Kao izvjestiteljica u Sjeni, ja sam jako zadovoljna činjenicom. Ja sam jako zadovoljna ishodom pregovora Eurofond. Također sam zadovoljna rezultatima glasovanja. Mi smo uspjeli osnažiti ulogu parlamenta. Naprimjer, parlament će imenovati nezavisne stručnjake koji će biti u odboru. To su stručnjaci koji se mogu saslušati, njemu se mogu postaviti pitanje. I to će dovesti do učinkovitije suradnje između parlamenta i Eurofonda. Također, prioriteti parlamenta bi bolje trebali biti obuhvaćeni studijama koje provodi Eurofund. Dakle, studije, odnosno istraživanja, bi trebala biti svrsishodnija. A kada je riječ o rodnoj ravnopravnosti, ja mislim da je s pravom postavljeno i ovo pitanje.
I također je s pravom postavljeno pitanje sudjelovanja i sudjelovanja i na koji je način odražena rodna ravnopravnost u odboru. Hvala lijepo. A sada riječ ima gospođa Majer. Izvolite, minuta. Hvala lijepo, predsjedatelju. Danas smo glasovali o Eurofondu i o njegovoj ulozi kada je riječ o poboljšanju životnih i radnih uvjeta. No, u dokumentu od 500 stranica sporazuma o povlačenju, odnosno nacrta sporazuma o povlačenju, nema riječi o ovome. Jučer je premijerka povukla glasovanje o sporazumu. No, čini se da ona sada pokušava preispregovati rezervnu varijantu. Čini se kao da ona živi na oblaku i to neće nimalo pomoći tome da se donose, da su nova pravila i da se ona poštuju. Mi imamo velike odluke koje se trebaju donijeti o budućnosti, a još uvijek nema odgovore za njih. To su odluke o pravu radnika na kretanje, o Galileu, o nedostatku sezonskih radnika itd. itd. Kako god da su ljudi glasovali prije 2 godine, nitko nije glasovao za ovakav kaos sa kakvim se danas suočavamo. Thank you very much. Grazie mille. Passiamo alla legge. Hvala lijepo. A sada prelazimo na sljedeće izvješće, to je izvješće Stanišev, riječ je o punoj primjeni odredaba šengenske pravne stečevine u Bugarskoj i Rumunjskoj. Gospođa Makovej, izvolite. Hvala lijepo. Rumunjska i Bugarska moraju pristupiti šengenskom prostoru budući da su ispunile sve tehničke uvjete kako bi mogle formalno postati članice šengenskog prostora. Mi doista trebamo pristupiti šengenskom prostoru jer moramo štititi evropske vanjske granice. Dakle, mi u stvarnosti zapravo štitimo te granice i sada bi se sve to trebalo i formalno realizirati, odnosno ta stvarnost bi trebala postati i formalnost. Predsjednik Juncker je u više navrata rekao da bi ove dvije države trebale pristupiti šengenskom prostoru prije kraja njegova mandata, a to je iduće godine. Istovremeno, jako je važno da ne povezujemo pristup šengenskom prostoru CVM-u. Dakle, svi uvjeti se u tom smislu moraju poštovati. Jer CVM je za ljude, a ljudi ne žele korupciju, žele pravdu. Hvala. Domna Makovej. Hvala lijepo, kolegice Makovej. A sada prelazimo na izvješće KELAM o vojnoj mobilnosti. Gospodin Ždrojevski ima riječ. Europejska agencija obrane. Hvala lijepo. Europska agencija za obranu provela je čitav niz projekata vezanih za vojnu mobilnost, za diplomaciju. Ovdje imamo dva važna elementa koje treba uzeti u obzir. Prije svega postupci vezani za prekogranično kretanje, a drugo je harmonizacija kada je riječ o različitim snagama i vojskom. Malo kasnimo. Znamo da je vojna mobilnost ključan element kada je riječ o sigurnosti, osobito kada upućujemo vojne snage izvan Europske unije u različite svrhe. Ali ono što bismo doista trebali jest riješiti određeni niz problema koji su gorući, zatim spojiti različite elemente i razriješiti ih kada je riječ o vojnoj mobilnosti, naravno ukloniti sve financijske barijere. Hvala lijepo, a sada riječ ima kolega Flanagan, imate minutu. Što je danas sigurnost? Sigurnost je nešto što treba voljeti. Sigurnost je imati pun trbuh. Dakle, to nije slučaj u različitim dijelovima Europske unije niti Irske. Razgovarajte o vojnoj mobilnosti, onoj trojici, one tri osobe koje su se oduzele život prošli
prošli mjesec. Dakle, kada je riječ o sigurnosti, pripremamo li pravi akcijski plan sa visokim prioritetima, akcijski plan za izgradnju domova, akcijski plan za obrazovanje, za zdravstveni sustav? Ne, zato što si to navodno ne možemo priuštiti. Ali s druge strane, pripremamo akcijski plan sa visokim prioritetima koji će nas pripremiti za rad. Pripremamo akcijski plan koji će koštati Europu 6,5 milijardi eura i plan koji će osigurati još veći broj smrti. Naime, to nije sigurnost, to je jednostavno glupost. Thank you very much. Hvala lijepo. A sada prelazimo na sljedeće izvješće, to je izvješće Grammatikakis o novoj europskoj agendi za kulturu. Gospođa Bild, izvolite. Hvala predsjedatelju. Integracija migranata. Eto, to je mantra nove agende za kulturu. Pogledajte što se događa sa programom valorizacije Europske unije, kulturne baštine. Pa pogledajte što se događa, ti mnogi dvorci su uništeni. Godina kulturne baštine zapravo skriva jednu puno siroviju stvarnost, a to je uništavanje i propadanje čitavog niza građevina koji su žrtve mjere štednje. Evo, u Italiji, koja ima najveći broj UNESCO-vih lokaliteta, troškovi za kulturu su se više struko uvećali kako bi se zadovoljile sitne potrebe sitnih administratora i birokrata. Ono što bismo trebali ovdje štititi jest plod kršćanske kulture. To je baština koju bismo doista trebali štititi i čuvati. Hvala lijepo. A sada riječ ima kolega Ždrujevski. Hvala lijepo predsjedatelju. Ja mislim da je ovo izvješće prava revolucija, budući da se radi o izvješću koje će nas odvesti prema jednom boljem pristupu kulturnom sektoru. Tu je riječ o mobilnosti umjetnika, riječ je o čitavom nizu mjera koje će im omogućiti lakše djelovanje, ali tu je još nekoliko važnih stvari. Kada je riječ o boljoj mobilnosti umjetnika, kada je riječ o njihovom kretanju kroz Europsku uniju i ponekad zaboravljamo da zaboravljamo partnerstva sa istočnim zemljama, kao što su zemlje iz Gruzije. Naime, tamo imamo mlade ljude koji nemaju iste prilike kao i mladi umjetnici Europske unije. Hvala lijepo. A sada riječ ima kolega Nekov. Izvolite na minutu. Hvala lijepo. Europska unija polako izlazi iz krize koja je jako teško pogodila kulturu i kreativne industrije. To je istina. Mi smo preživjeli jednu jako tešku krizu, ali i u budućnosti će biti kriza. No, ne bismo smjeli naše građane lišiti pristupa kulturi zbog nekih drugih prioriteta. Mi bismo također potpuno jasno trebali reći da je jedan od razloga pristupa kulturi upravo manjeg sredstava, odnosno ljudi si to ne mogu priuštiti. Prema Eurostatu 3-6% Europljana nema nikakvih kontakata sa kulturom, a istovremeno samo 6,2% kulturnih projekata u Europi dobiva financijska sredstva. Dakle, imamo situaciju u kojima je potražnja puno veća nego ponuda. Ja podržavam, odnosno podržao sam izvješće gospodina Grammatikakisa, jer smatram da je Europi potrebna kulturna politika sa dostatnim financijskim sredstvima. Pristup kulturi nije nešto što bi trebalo biti pitanje kompromisa i sa čime se ne bi trebalo igrati. Hvala lijepo. Sljedeći govornik je gospodin Jurek. Hvala lijepo, predsjedniče. Poštovani kolege, ako pogledamo ovaj novi program Europe za kulturu, ovu novu agendu za kulturu, dakle tu imamo nekoliko stranica, tu su uključene upute, tu je riječ o portalima, riječ je o festivalima, o događanjima,
tu su i drugi elementi, ali ono što zapravo ne znamo je čemu sve to služi. Ako pogledate zgradu Evropskog parlamenta, ona je puna apstraktnih slikara, ali nema nikakvih referenci na našu zajedničku prošlost, ništa ne upućuje na našu zajedničku prošlost. Nemamo, na primjer, evropske pejzaže. Nema slika koje su vezane za evropsku prošlost. Imamo nekoliko slika bivših predsjednika komisije ili bivših predsjednika Evropskog parlamenta. A mi se ovdje sada brinemo o integraciji migranata i o tisućama, stotinama tisuća ljudi koje dolaze u egzil u Evropsku uniju. Mislim da bi nas više trebala brinuti integracija nove, mlađe generacije i prenošenje naše baštine i našeg nasljedstva tim novim generacijama. Jer je ono što imamo i što nam je zajednički upravo ta naša zajednička baština i prošlost. Hvala lijepo kolega. Gospodin Zamit Dimek, na minutu, izvolite. U prošlih nekoliko tjedana, predsjedniče, ja sam imao priliku sastati se s dionicima iz industrije, zapravo iz kulturne industrije, iz kulturnog sektora. I u Malti i u Briselu ja sam insistirao na nekim prijedlozima. Današnje glasovanje i rezultati glasovanja znači da ćemo imati više sredstava za festivale, za pristup tom sektoru, također za pristup kulturnom sektoru onim manjim entitetima, poduzećima koji bi mogli odigrati važnu ulogu u sektoru kulture, kao što su, na primjer, u Malti različite manje banke. To također pomaže promicanju našeg identiteta. Nažalost, stav malteške vlade nije uvijek takav da bismo ga mogli okarakterizirati u skladu s ovim izvješćem. Malteška vlada vrlo često pokušava, na primjer, spriječiti ljude da odaju počest novinarki Dafne. Dakle, kultura je sve ono što ima veze sa slobodom izražavanja. Hvala lijepo. Privremeno prekidamo sjednicu do 15:00. Svima želim sretan Božić i sretne blagdane. Hvala.